da pređemo na glavni deo, jer pretres nas čeka jako uzbudljiv i ta tema koju ću povesti u pretresu i dokaze koje ću večeras izneti, o tome bruji cijela Srbija, a prisutni su ovdje za stolom, tako da nikome večeras neće biti dobro. Tako da od večeras neće biti ništa više isto u Zadruzi. Ljudi, jeste vi normalni? Miću, to mene ne zanima uopšte. Pita šta je bilo? Ja tebe nisam pitao uopšte. Pitao sam jeste normalni. Ja jesam. Jako normalni. Okej. Ja bi emisiju, ako niste skontali. Bolje što me nervirate, bit ću bezobrazniji kad bude trebalo. Da čujemo koga ćeš da podigneš i s kim ćeš da se poigraš vezano za izbor potrčka. Podigo bi Milicu. Milice. Miljanu. Miljana. Ajde, Miksi. Ko? Nevena. Mima. Mima. Viki. Viki. Maja. Maja. Janjuš. Janjuš. Car. Car. Dalila. Dalila. Mensur. Mensur. Dejan. Dejan. Mensur i Mima napokon da se spoje, pošto nisu letos uspeli. Zola. Zola. Osmančić. Ko da sedne? Koga mene pita ko ima škole? Neko bolje ne pita. Ćuti bubreg mali. Samo malo. Ovako. Dejan je poslednji, je li tako? Da. Potrčci ove nedelje za mene su Janjuš i Maja. Ostali mogu da sednu. Janjuš i Maja. Joj, majko. Majo! Care, ti... Maja je potrčko i Janjuš. Možda sednete, ljudi. Je to koračno? Okej. Definitivno. Majo, da čujemo tebe. Prekirite da čujemo Maju. Majo, dobroveče i tebi prvo. Dobroveče. Samo mikrofon spusti, Majo. Samo da se ogledim, nemam veze s ovim. Znači, već vidim poglede od Karića i to nemam veze s ovim. Meni je rekao da će biti Zola i Miljana potrčka. A koga briga za tebe? Meni je rekao Mihić i Đole. Pa rekao je svakom drugačije. Nemam komentar. Nema menjena, naravno. Nema veze, nemam komentar. Ja ću ići naravno sa Filipom u izolaciju. Spavat ćemo kako spavamo, tako da mene uopšte... Ti, Filip i Janjuš? Ne interesuje. Janjuše? Pa nema, Milane, ja se ovo se očekivalo... Čekaj, čekaj! Palim, Dalila ne može cijelu večer ovo da traje. Ne interesuje me on uopšte. Gledam u Janjuša, uopšte ne konstatujem. Kako nađete s nekim tako svađate? Milane, napokon ću odvoriti, neće biti seksa noći više. Okej. Može da bude. Milane, navikao sam. Kako se zove, Milane, ovo se očekivalo da će jednog dana biti, da ćemo mi biti, kako se zove, potrčci. I očekivao sam... Naravno, to se očekivalo još i od prve nedelje. Pa naravno, ja se ne ljutim, kogod da je stavio, nema veze, ovo je reality, meni je drago da neki razmišljaju malo bolje što se tiče realitija i kako to treba da funkcioniše. Sad ćete imati jedno 25.000 klipova, pošto već imate 5-6.000. Ko, ja i? Da, ti Maja, kako je ušla ovde. Pa dobro, nikakav problem, tu smo da pravimo klipove, ako ćemo iskreno. E sad, da li to radite namerno ili slučajno? Ne, ponekad namerno, ponekad ne. Ali nikakav problem, ja naravno da spavam u izolaciji, po pravilima sve. Naravno. Tako da ne ljutim se, Milane, to se očekivalo, da li sad, da li za 10 dana, da li sljedeći vođe, da li onaj 5. ili 6. jednog dana, svi znate da bi to došlo na red. Hoću da čujem sad Cara. Care, dobroveče i tebi. Dobroveče. Čekaj, Care je pobelao kao ova rolka na njemu. Ne, nisam, to su očekivane stvari. Zašto se tako izgubio? Očekujem ja, zato što me Luks iznenadio s tim stvarima, zato što sam je meni u nekim situacijama govorio neke stvari i ono, danas isto u pušioni, ne bi ja takve stvari nikad, to se ne radi prijateljima, ovo ono ja kajem dobro. Pa Luks prvi govori da se njih dvoje gledaju. U nekim situacijama, dobro, to Milane, vidi, to ja i Maja sami sebi zamjeramo isto neke stvari, to meni, ja i ona ćemo se sve manje paliti na neke stvari ovdje za drugara koji se pričaju, ko što ja neke druge gledam, ko što sad, evo, aludira se na Viki ili na nekoga, tako isto i ona. Tako da nije to problem. Lagani smo mi po tom pitanju i znamo mi ono što mi želimo i ono što smo mi htjeli. Što se tiče ovoga, iznenadio si me, Saša. Iznenadio si me zato što, vidi, nije to problem, ali je problem da na ljigav način meni predstavljaš nešto drugo. I govoriš da nikad ne bi tako... Što ti tako nije dobro ako si siguran u svoju devojku? Ja sam siguran. Pa pogledaj se ogledalo kako izgleda. Ne, problem je u njemu, ne u njoj. Pa šta ti, možeš ti čoveku da braniš koga će onda stavlja i da utičeš na njega? Ne mogu da mu branim, ali... Tako prijatelja, neprijatelja... Učeš zanimljiviju priču od Maje i Janjuša. Okej, nema problema, ali čemu da on meni ili Maji... Svakak god prolaziš kod njega. Kako? Maji, kažem, ti... Dobra, ali radi se o mojoj djevojci, ko da si mene rekao? Ne, ona kaže ne zanima, rekao pa vidim, zato mu ne pevaš kako prolaziš kaj njega. Njemu ne. Pa ne znam, dobro, izvini Majo. Ne znam baš u rijetko kojoj situaciji Maja... Ne, ti si odmarao na drugom mjestu. Da, Maja bez mene prolazi, da, tako da... Moguće, ali u nekim drugim situacijama. Ovako... I to me čak ne zanima. Evo, čak i da... Zna, pa pratimo vas 24 sata i slušamo ispod jorgana sve. Da, sve te situacije koje ja i ona međusobno jedno drugom zamjeramo. Čak sam ja odlučio da njoj prestanem bilo šta zamjerat, jer vidim da nema ni svrhe kad 1000 stvari mi ona zamjeri u danu da ja zamjeram jednu stvar, a nije to sad ni bitno. Zamjeram njemu, zato što... Evo, zamjeram mu zato što mi je sam, prva stvar, dobri smo ja i on, što je rekla malo prije Dalila, jako smo ja i on dobri od početka samog. A šta ti je rekao, mene to zanima? Pa rekao mi je, aludirao mi je par puta onako ozbiljno, kaže, pa ne koristim sad tim glupim forama, ja i ti smo drugovi, ne bi ja vas dvoje nikad razdvajao, ne bi čak dirao tu ni Dalilu, kao ne radim ja takve stvari, to mene ne interesuje, ovo ono, vamo tamo, kao reality u tim nekim. Nisam ga ni doživljavao kao reality igrača do sada ove situacije dok ovo nije napravio na takav način. Po mene perfidan, zato što kroz cijeli tjedan, da i ja i Maja smo rekli, ne bi volili da idemo u izolaciju, dosta nam je izolacija, ne bi volili da idemo u izolaciju s nikim i rekli smo da ćemo ići zajedno u izolaciju. Biće jako zanimljivo gledati vaš seks pred Janjušem. Da, pa nije problem, seks imamo ga pred milionima, pa možemo i pred jednim čovjekom. Dobro, drugačije kad Janjuš leži pored vas. Da, normalno. Hoću ozbiljno, evo mogu gledalci da vidi, ako budem seksi ja ga bacam. Normalno. Jedva čekam. Svaka ti čast. Nikakav problem. Ja sam više puta pred Janjušem imao seksualne odnose ili u blizini njega. Dobro, nisi s njegovom devojkom s kojoj je bio 2 godine zbog koje se razveo. Pa dobro, šta ima sad tu? Mislim, ja sam njega spasio, njega to... Njega to ne zanima, ja sam njega spasio i njega ne interesuje ta priča za života. Ali nebitno, da li ćemo mi imati, da li ću ja uopće ići tamo, ali tako to ćemo vidjeti, to je između mene i Maje, a ne između nikog drugog. Iznenadio me... Ja znam da je samo Luks zamoljen da ja ne idem u izolaciju od strane Filipa, to sam čula. To sam čuo da ne stavlja tebe i njega nikako. Ja sam rekao nemoj... Ja ovako, stani sekundu. Ja ovako, Milane. Milane! Čekajte! Ne bude li išao Filip. Samo sekundu. Što se tiče Luksa, da i ja i Maja smo rekli ne bi volio da idem sa Dalilom, ne bi volio da ide Maja s nekim da se razdvajamo ili da moramo tamo u izolaciji sa našim bivšim partnerima, mada odemo mi tamo, odspavamo par sati. Jednu noć, samo da kažem, uspomene su mi se vratile, izvini Frank. I izađemo, ali iznenadio si me, razočarao si me, iskreno, zato što igraš sa mnom reality. Nije potrebno bilo, ti si trebao se ovako postaviti od prvog momenta, trebao si reći, znaš kako bila je situacija prošle godine meni sa jednim momkom koji mi je rekao, ej, izvini, u realitiju smo, znaš, ono, nemoj, nije ni potrebno, ne smijemo ni da pričamo o tome, moja odluka je šta napravim, nemoj se ljutit, nema tu prijateljstva, koga jebe, koga pošaljem, koga ja odlučim. Napravio si... Ako si ti siguran u sebe i on u tebe, Sada pita Maju, da li si sigurno da želiš da izgubiš ozbiljne honorare? Ti si uvijek u prvom planu, sad si dobio prvi plan. Ako Filip ne ide sa mnom, ja neću ići. Filip nije potrčko, Majo, ti znaš pravila. Moje pravila, prvo pravila su takve da tokom nedelje smije da se ide u izolaciju. Ne, ne, niko nije rekao da Filip ne smije da ide, ko ti je to rekao? Dobro, to da. Majo, nemoj da mi izvučeš reči. Ja sam tebi rekao, pošto si sad rekla da nećeš da ideš. Ne, ja sam rekao ako Filip ne bude išao, ja neću ići. Mislim, vada luda da gubiš honorare zbog izolacije. Ja neću ići sa nekim ako Filip ne bude išao, mene ne interesuje. Filip ima pravo da ide, Filipe. Samo još nešto da ti kažem. Ako nije prvi ko je vodio svog dečka. To da li ja imam u svoju djevojku povjerenja ili da li ona ima u mene povjerenja, to je apsolutno nebitno za tebe. Bitno je da ja i ti jedan u drugoga kao drugovi imamo povjerenja. A ne ja i Maja u svom ljubavnom odnosu, to je naša stvar. A moja i tvoja, jer imamo ja i ti jedan u drugoga povjerenje. To je vrlo... Problem je u tome što jedeš govna dok me gledaš u facu i onda napraviš ovo. I meni kod vrata si rekao danas da ne bi imao nameru. Samo sekundu. Sima je to rekao. Druga stvar je... Stani, Majo. Stani, Majo. Druga stvar je... Stani, Majo. Druga stvar je da ti meni si rekao ovako, brate, ako i dođe do toga nemoj se ljutiti ili jednostavno ne želim da pričam o tome. A ne da sam pokrećeš nešto... I sam govoriš, brate, nikad ti to ne bi napravio, nikad ne bi, znam i gotivi Maju, imamo prijatelje, ovo ono, znam, naši, da sad ja vas razdvajam tu nešto, da vam radim. Čemu je to toliki problem? Čemu je problem, Janjuš? Problem je u njemu, nešto Maja ide. Vidi, nije problem. Ti si do sad uvijek bio fair što se tiče toga. Gledaj, jesam, ali na način sad da ja to napravim nekome, na takav način kakav je meni napravio Luks. U tome je problem. Nije problem da ja i Maja odemo u izolaciju, okrenemo se na svoju stranu i spavamo 3-4 sata i vratimo se, odradimo izolaciju. Znaš kapa, ja u izolaciji, Milane, koliko mjeseci imam provedenih za 2 godine? Najviše od svih ovih ljudi. Više nego možda ovi što su bili po 5 godina po realitiju, ja imam izolacije. Što ovakve, što onakve. Ali nebitno. I sa koje kakvim. Razumiješ? Ali bit je toga što on, ti sam... potenciraš na priči o tome i kao, brate, znaš, nikad ne bi to napravio. To su pederske fore, to se prijateljima ne radi i onda napraviš to. A jel bi bilo okej da je mene poslao s njima u izolaciju? Ne. Ne, isto. Jel bi isto tako reagovao? Isto bi reagirao. Ili bi ti bilo sve jedno da drndaš dok sam ja ne, isto. Ne razumijem. Problem je Janjuš. Problem je Janjuš. Oni su sami napravili. Ja sam samo procenio da je to. Indirektno provocira. Gledajte ti ovo svoja kosa i terajte su pičku materinu. Vi ste ističete da volite realiti. Evo vam prilika. Furajte. Ne ljuti. Ja sam se jedan ljutio. Svoja posla gledajte. Da. Šta bi bilo? Ma ti si, bre. Tebe ovo zabijanje nožu. Pa zna, pa to je pametni rad. Stani dok ja pričam, molim te. Ej, samo malo. Alo! Ej, u Zadruzi smo. Nismo u onom drugom realitiju. Shvatite to. Ne postoji više. Shvatite to. I nismo na pijaci. Dajte ljudi kad nekog voditelj ustane da taj priča. Milane, nije problem to. To je normalna stvar da će do toga doći. To bi možda i bilo u nekom idućem vremenu i zanimljivije i za zadrugare i za gledaoce i nešto nakon određenog vremena. Sad se samo potencira na tome i to je, ovo je meni očekivano i ovo je neka, ajmo reći, reality rutina i nemam ja problem s tim, nego imam problem s onim što je on radio. Znaš, ono, dođeš na cigaru, ono, pederske fore, razumiješ, kao sjedneš, brate, ali nemoj se brinut, znaš, nikad ne bi to, ovo, ono, i isto da je i Dalila u pitanju, ja bi isto reagirao, čemu to? Čemu to? Ali sad pazi ti njegov mozak, i onako i Dalil i drug, znaš, i ovak, ja to tumačim sad na 1000 varijanti, uopće ga ne gledam više na isti način, i da, Luks, tebi se obraćam, i da, glumac je bio u pravu danas kad mi je rekao na garnituri, vidit ćeš ti u biti ko je on. Evo ja vidim sad u ovoj situaciji, ovo je ko da si me ocinkario za sitno. Sve sam pitam, Maju. Znaš, jel mi prodaješ mi priču? Brate, znaš one fore, brate, ja, znaš ovo, ono, i onda na prvo me krkneš, me umurio. Ste rekli da vodite realiti. Evo vam prilika da budete prvi. Radi njega, samo da ti nešto kažem. Vidi, da je ovo napravila Sanja, Mensur, Alex, neki ljudi s kojima ja nemam neki odnos ili prijateljski. Ja sam od prvog dana ovdje s tobom, uz tebe, za tebe, u bilo čemu. Pa nema toga kod mene. To aha, u. Razumijem. Care, ja sam slušao njih šta pričaju. Poslušaj mene. Svako drugi ovdje, ako ne, i 80% vas su rekli da bi stavili Maju i Janjuša. Normalno. A što se, Maju, ti nerviraš kad je čovjek rekao za 9 života neće biti s tobom više? Ne želim da vam se reći što sam teo da kažem. Ja Filip ne razumijem. Daj mi reći. Evo ovako, sad ću ja reći iskreno, sad boli me više kurac. Evo ovako, Filip je ovdje iskren u ovome što se nervira. Koliko vidite, nervira se stvarno što ona ide sa mnom u izolaciju, a ona se folira. Ti si glavna tema. Ona kao, znaš, kao nizi me... Ja tačno znam kad se ona folira, kad se ne folira. Ja sam htio, Janjuše, ja sam od početka... Veruj mi, Filipe, ja znam da si ti iskren u ovo što ti nećeš da ona ide. Ja vjerujem tebi. A Maja, znam. Majo, šta ima veze i da odemo u izolaciju ako nema ništa? Imao sam želj da budem sa svojim dečkom, a ne da budem s tobom u izolaciju. Pa biće što je 3 sata spavaš tamo. Molim te, te priče, trule, samo njemu vređaš inteligenciju, ne meni i nama. Veruj da vređaš Maju. Veruj mi da vređaš. Kad ovako dođeš, Janju. Ja ovako kapiraš. Jer mi rekao svi, nisam rekao šta da radim. Ona to njemu kad god se posađa sa nama. Pa nije o njoj tata. Ona je sjedila ovdje sa mnom, Janju, što njoj prvi obratio. Uspavaću mi je sam prišao. Ne znam da li kapiraš. Uspavaću je on prišao. Ja Filipu verujem da on... On je meni rekao. Prišao je on ispred IVC-a i na krevet. Došao on da priđe njoj. A 2 puta je prišao, da. Šta? Da, nije bito, moglo smo još da je ok. Janjuše, jesi usto ovdje rekao 100 puta, nećeš nikad biti. Kako ljudi da, pa to je rešeno. Ne, nije istina, Milane. Ne, nije istina. Ne, nije istina. Šta je rekao? Nešto novo rekao. Ja ne znam šta sam rekao. Ne, nije rekao tako. Da li je bitno šta je on rekao? Pa naravno, ne treba da se brineš. Maja je rekla. Neko nešto rekao, ne, nije tako rekao. Na šta misliš, čekaj ću. Mislim na to da nije tako, Janjuše, ako ne nikad ne bi bio sam. Kako 100 puta sam rekao? Ne, rekao je, vidit ćemo, oklada, bila, davću, neću, poremetila mi je Maja ulaskom. Ne, nemojte mi vjeđati. To je kad je ušla. Ma da, Boga ti sad. To je u startu, to si upravo, ali rekao je sada neći. Kaj što sam rekao ranije? Preksinoć, pre 4 večeri. Ne znam kome. Da nikad u životu ne bio što s Maja. Ja znam da je Maja to rekla i napolju. Ja znam šta je meni. Ja sam znao i kad ona uđe. Ja sam znao svoje neko. Znao i za čorbu i za sve što je trebalo. Nisam znao na okolju kad sam znao. Kad bude trebala pomoć očima, nemoj da je traži. E, okej, jel okej? Ja znam sve. Okej, onda me vrijeđaš. Sad me ovi vrijeđaš. Jel moguće da vas toliko ne... Sad me ovi vrijeđaš. Jel me kapiraš, Stefane? Tebi je najbolje u tom odnosu, to se vidi. Malo ti zaražaš, tebi je to. Pa neću da idem, ako Filip ne ide, pričam zato što mi upravo priča. Pa to je Filipu da nas pusti da vidi kako ćeš da opet lažeš. Jel opet zaplakao? Ne, nego Milane, nesno mi je da Filip dok priča, ona priča s Janjušem i raspravlja s Janjušem, a on ovdje neko priča. Nije problem, Majo, idemo u izolaciju. Ja ne idem u izolaciju ako Filip ne priča. Ok, dobro, ne moraš. Šta da ti radim ja, druže? Janjuš, ja sam siguran, teror Maje Marinković u životu više ne bi preživao. Milane, da li možda me zajebavate? Ja sam njoj sad rekao. Milane, izvini, ako će ona da ima neki strah između... Pa što ne dokaže da nema ništa između toga? Naravno da nećemo imati ništa. Idete sve stroj doviđenja. Meni nije strah. Biće zanimljivo. Pa tome se radi, razumiješ? Svaka ti čast, ovo stvarno... Evo, ovako da nešto kažem. Ovako, neću se puno nervirati, jer sam malo ubacio u R. Jedno 2 tjedna da malo ja odmorim mozak ovdje. I rekao sam, bilo šta da se desi ovdje, nema svađe, nema rasprave, nema, malo da ja odmorim, malo mozak svoj i sebe malo da ubacim u ler i malo da sebe poštedim. Što se tiče nekih stvari, valjda sam i ja zaslužio da ovdje malo, u sve svoje probleme malo oladim jaja za 2 godine, 2 tjedna. Pa mi te ne tučemo. Da, ali sa svih strana uvijek tu naš ono, jebi ga, takav sam. Vi bi da vas niko ne pominje, a da uzmete pare, pa ne može. E, takav sam, da, jebi ga sa svih strana. A da pričate, mi smo glavni ovdje, pa ne može. Glavni budi. Kakav sam već 2 godine, jebem izolaciju. Ja kad dignem ovako, flašu, to ima veću težinu nego koja voli. Tako je, nažalost. Što ju nisi digao u ovom kutu, iz ovog kuta, što nisi ovako otvorio? E, jebi ga, otvaraju Filip Car, pa je malo jebeno. Ali nema veze. Šta se tiče Ja sam rekao, očekuješ, neke stvari očekuješ od nekih ljudi. Ali ovo je stvarno očekivano. Okej, ali meni nije očekivano od ovog gospodina koji sa mnom provodi vrijeme od prvog dana, koji ima sa mnom neke zajedničke teme. A možda hoće onda se istakne malo o realitiju. Pa se našo istaći preko ovakvih stvari. Ovako se našo istaći. Ovako se ljudi ističu. Na ovakve načine. Pa neko kako? Pa kako? Kako? Ja ne znam, možda sam ja... Ajde ti navedi neke načine na koji se ti istakao. Ne znam, ali ja se tako nikad nisam isticao na takav način. Dobro pa. Nikada. Ajde, molim te, Marko. Meni iskreno nije jasno. Čekajte, ja ne znam čega se oni ovako plaše. Šta je?